Svijest o Allahu je suštinska vrijednost i najkraća definicija takvaluka. I to je prva vrijednost koju želim sa vama da podijelim. Ramazanu ćemo otvoriti vrata svojih srca, onako kako ćemo ako Bog da otvoriti vrata svojih domova. Kada bude u našim srcima osjećaj svijesti i u našim umovima bude ta jedan prelijepo usmjerenje, meni je Allah dovoljan, وَكَفَا بِاللَّهِ شَهِيدًا, meni je Allah dovoljan kod svjedoka. Šta god da uradim, Allah mi je dovoljan. 8 milijardi ljudi je na svijetu. Zamisli čovjeka, vjernika i vjernicu kada kažu, meni je Allah dovoljan kod svjedoka. Zamisli koja je to snaga i koja je to. I zato se spominje u hadisima Božijeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da će na sudnjem danu dolaziti vjerovjesnici sa svojim sljedbenicima. Kad će, doći će, kaže poslanik, sa njim skupina. Doći će poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sa njim će biti najveći broj ljudi. A onda poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam reče, kaže, a doći će poslanik sa kojim će biti jedan ili dvojica ljudi. Zamisli. I kaže Muhammed sallallahu alaihi wasallam, وَيَأْتِ نَبِيٌ وَلَيْسَ مَعْهُ أَحَدٌ. Biće poslanika koji će doći i nikomu se apsolutno nije odazvao. I zato ono što je najbliže svijesti jeste ljubav prema gospodaru. Jer kad imam svijest da sve što imam Allah mi je dao, rađa se u meni ljubav, stid, dao mi je srce, dao mi je vid, dao mi je sluh, dao mi je zdravlje, dao mi je da imam roditelje koji su me poslali u Mekte. Ja rođen u muslimanskom narodu. Žena jedna primila islam u Mađarskoj i došla ovdje kod nas u posjetu. Tek tada, kad mi ona nešto ispriča, tek tada sam spoznao da nikad nisam Allahu na sežni zahvalio što mi je dao da su mi roditelji muslimani. Kaže, ja sam primila islam, ali je moj otac preselio kao nemusliman. I počeje plakati ko da je sve što ima na ovom je svijetu izgubila. Strah je onoga što zna da čeka onoga ko nije Allahu s vjerom došao.